Poštovani gledatelji, sada ću vam pokazati poklon box koji nam dolazi pod brojem 29. Evo, prvo što ću vam iz ovog poklon boksa pokazati jesu crne sunčane naočale brenda Gecko. Imaju ove crne obrube i male zlatne detalje. Sigurna sam da će vam se ove naočale itekako sviđati. Iduće je mala paletica NYX brenda. Pokazat ću vam prvo dio, dakle, gdje se nalaze sjenila. Možete vidjeti da nam ova paletica pokriva mnoštvo predivnih ljubičastih i tamnih tonova, ali ova paleta ima i malo iznenađenje. Tako da ako otvorite ovu malu ladicu možete naći dvije četkice, jednu za nanošenje sjenila, drugu za nanošenje ruža, koje možete i vidjeti na ovoj maloj ladici. Dakle, imamo predivnu nježnu zlatnu boju, dakle to nam vjerojatno više izgleda kao neko sjajlo za usne, i ovu nježnu rozu boju, tako da budete sigurni da ćete stvarno jako dobro izgledati sa ovakvim setom NYX proizvoda. Ono što se još nalazi u ovom poklon boksu je predivna zlatna ogrlica. Kao što možete vidjeti, dakle, imamo kao ove male lančiće i, dakle, male detalje u kvadratićima, kao što i vjerojatno sami vidite, prožeti s ovim predivnim srebrnim cirkonima koji se itekako lijepo presijavaju na svjetlu. Ali to nije sve od ovog našeg poklon boksa broj 29. U njemu se nalazi i jedna predivna marama koja nam je sastava viskoza i svila, 70% viskoza i 30% svila. Tako da i sami možete pretpostaviti, materijal je i više nego ugodan na dodir. Dakle, kao što i vidite sami, imamo ovaj predivni nježni rozi ton i onda je ona prožeta s ovim malim leopardovim uzorkom. Isto tako sa ovim zlatnim detaljima, nekako zapravo klasična Gucci marama, ali itekako izgleda dobro. Mogu vam još malo pokazati na brzinu da vidite što se još sve nalazi u ovom poklon boksu, osim marame, mala zlatna ogrlica, NYX-ova paleta i sunčane naočale brenda Gecko.